Od danas je i službeno. Hrvatska prekida arbitražni sporazum. Potvrdila je to vlada. Idući korak je slanje diplomatske note slovenskoj vladi, čime će taj ugovor prestati vrijediti. Na slovenskoj strani sve je žešća retorika. Hrvatskoj se prijeti Schengenom. Treba li se Zagreb plašiti Ljubljane i prijetnji slovenskih političara? Kakav je sada odnos dviju susjednih država, koje su članice Europske unije i NATO-a? O tome razgovaramo sa našim gostima. U Ljubljani pozdravljam gospodina Zijada Bečirovića, direktora Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije, a u Rijeci nas čeka naš nezavisni saborski zastupnik, gospodin Damir Kajin. Gospodo, dobar dan, dobrodošli. Idemo odmah do Ljubljane. Gospodine Bečirović, jučer se, čini mi se, imali jedan žestok istup u slovenskim medijima u kojima tvrdite kako Slovenija pripada civiliziranom klubu Europske unije, a Hrvatska ne. Zašto tako imate mišljenje? Mislim da vi ste to karakterizirali kao žestok istup, to uopće nije bio žestok istup, nego smo jednostavno govorili o načinu reagiranja na poteze hrvatske vlade da se Slovenija mora odazvati civilizirano. Znači da to ne bude, da bi rekli balkanskim jezikom, kabadahijski ili na kakav drugi način, jednostavno da poštuje sve procedure, pogotovo što se radi o jednom osjetljivom pitanju, radi se o susjedima i radi se o arbitražnom sudu gdje mora se izraziti poštovanje do samog suda i poštovanje arbitražnog sporazuma koji je potpisan između dvije države. Naravno, to su vrijednosne ocjene i o vrijednosnim ocjenama se da raspravljati. Jasno, a smatrate li da je Slovenija se držala svih procedura što se tiče arbitražnog suda? Slovenska vlada službeno, i to je poznato i slovenskoj, hrvatskoj javnosti i općenito evropskoj javnosti, pridržava se svega onoga što je sa njene strane, barem zvanični, barem slovenska vlada. A to što rade pojedinci bez saglasnosti vlade, to je ipak jedna druga tema i naravno moramo biti svjesni činjenice da sud, bez obzira o kakvom sudu se radi, a ovdje se radi prije svega o autoritetima koji imaju međunarodnu reputaciju, sasvim sigurno neće dozvoliti da zbog neke Slovenije ili Hrvatske jednostavno izgube svoju reputaciju ti članovi, ti suci arbitražnog suda. Tako da se mislim da na neki način vrlo neozbiljno pristupa tome da će neki sudac ili cijeli arbitražni sud donijeti ovakvu ili onakvu odluku zbog nečega, pri tome žrtvujući svoj autoritet i reputaciju koju imaju u svjetskim okvirima. Tako da mislim da se tu u mnogo čemu pretjeruje i da je vrlo važno da su umjerene reakcije, pošto se radi o susjednim državama, i da se ni na koji način ne pokušava utjecati na samo djelovanje suda. I naravno tu postoji KUM, to je Evropska unija, Evropska komisija, koja je jučer izrazila i svoj službeni stav da ona podržava arbitražni postupak, jer arbitražni postupak je takav postupak iz kojeg je teško se povući i bez obzira što hrvatska vlada ima tu namjeru, odnosno donijela je već određene odluke i Hrvatski sabor i Hrvatska vlada, međutim to će pitanje biti poprilično zapleteno. Jasno, evo, prije nego što se uključimo u Rijeku, još samo kratko, zašto ste jučer izjavili da su Hrvati nekako iskompleksirani, a da hrvatski političari još uvijek sanjaju veliku Hrvatsku? Opet, to su vrijednosne ocjene, malo ste me drugačije interpretirali. A rekao sam da u jednom dijelu hrvatskih političara još uvijek postoji neka velikohrvatska ideja. Možda to, da je to refleks i samih događanja u Beogradu i Srbije, s obzirom da se u pitanje rješavanja arbitraže uključuje i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Rimokatolička crkva, i u stvari to je matrica koju je i Srbija uspostavila i bojim se da Hrvati nisu pali u tu zamku da uključuju te institucije, jer to je apsolutno nepotrebno i pokazuje u stvari da Hrvatska, iako je postala članica Europske unije i Saveza NATO, još uvijek ne prihvata pravila od tog elitnog kluba koji ipak zahtijeva jedan drugi oblik ponašanja prije nego što, u odnosu na onaj koji je važio za Hrvatsku dok nije postala punopravna članica te dvije asocijacije. Da, malo drugačija retorika, idemo brzo u Rijeku. Gospodine Kajin, kako komentirate ove izjave iz Ljubljane? Gospodin
kako se zove, Bečirović Zijat, je samo jedan koji valjda nije mogao suzbiti frustraciju zbog toga što je Slovenija uhvaćena in flagranti glede namještanja te arbitražne odluke. Zamislite kako bi svijet, kako bi Slovenija reagirala da je na našemu mjestu, kako bi reagirala Njemačka, kako bi reagirala Austrija. Međutim, za frustracije mi ćemo lako. Lako ćemo čak i za tu tezu da u našim glavama, bar u mojoj sigurno ne, postoji ideja neke velike Hrvatske. Ono što je puno uzbiljnije što je izgovorio gospodin Bečirović u jednom svojem intervju slovenskoj televiziji, da bi slovenski turisti mogli imati neugodnosti u Hrvatskoj ili da zbog toga mogu stradati hrvatsko, odnosno slovenski ekonomski odnosi. Bilo bi korisnije da kao direktor Instituta za balkanske studije u Ljubljani osudi, reći ću posve otvoreno, jednu otomansku, jednu bizantinsku politiku svojih poslodavaca. Hrvatska je u odnosu do Slovenije 25 godina bila inferiorna. Imali smo rat, imali smo izbjegličku dramu, a put u Europu jasno vodio je i preko Slovenije. Podsjetimo se memoranduma iz 93. Gdje su govorili o tome da je cijeli Piranski zaljev, da su sva ona sela sa istočne obale Svetog Odorika njihove. Podsjetimo se Ljubljanske banke, podsjetimo se Svete Gere, podsjetimo se ovih špijunskih afera koje su nam priuštili ne jednom nego nekoliko puta, ovih incidenata uz Jorasovu kuću ili tih blokada Hrvatske na putu do Europske unije, a sve samo s jednim ciljem da u konačnici Slovenija se pod navodnicima domogne međunarodnih voda. Evo idemo kratko do Ljubljane. Samo do Ljubljane kratko. Gospodine Bečirović, čuli ste ovo. Je li istina da je Slovenija pripremila već plan B, a to da ucjenjuje Hrvatsku? Ja nemam nikakvih frustracija, niti je moj poslodavac slovenska vlada, tako da uvaženom zastupniku gospodinu Kajinu da odmah odgovorim. Dakle, jeste li spremili plan B? Govorimo sa slovenske strane, danas to čitamo u medijima i gospodin Rupel najavio je da se odmah treba pripremiti ucjena za Hrvatsku i da se ucjenjuje sa ulaskom u Schengen. Mislim da je to jedan vrlo ružan rječnik, bilo kakve iznude, ucjene upotrebljavati kada se radi o susjednim državama, državama koje su partnerice u okviru Evropske unije, saveznici u okviru NATO. Mislim da se mora poštovati prije svega procedura, bez obzira kakve namjere imaju potpisnici arbitražnog sporazuma, da li je to Hrvatska u ovom slučaju koja je pokrenula pitanje izlaska iz arbitraže, odnosno ne sudjelovanja više u arbitražnom postupku i sudjelovanja na arbitražnom sudu. Međutim, mora se na jedan civilizacijski način pronaći rješenje, jer ti odnosi, odnosno posljedice toga, mogu biti dugoročne, ne samo za slovensko-hrvatske odnose, nego i za odnose u samoj regiji, jer taj model se najavljivao i još uvijek, mislim da službeni Brisel stoji za tim, da bude jedan model rješavanja međususjedskih odnosa i drugim državama i drugim problema koje postoje u regiji, a i sama Republika Hrvatska ima otvorena pitanja i sa Srbijom, i sa Bosnom, Hercegovinom i sa Crnom Gorom, a naravno i druge države. Da, idemo odmah prijepore, tako da... Da, do Rijeke, da čujemo reakciju gospodina Kajina. Pa ja razumijem da je slovenska politika, kad nam se govori o otvorenim pitanjima, na neki način ismijana, da je osramoćena, što je na jedan tako banalan način prolila mlijeko. Oni su sve imali. Trebali su samo sačekati 15.12. i iščitavanje predmetne odluke. Međutim, kao što je slovenska javnost bijesna na svoju politiku, tako sam i ja bijesan na Račana i na gospođu Kosor. Ono na što je pristao Račan svojim parafom, pustimo sada to da li proizvodi ili ne proizvodi pravne učinke, to se može podvesti pod koncesiju od 166 kvadratnih kilometra teritorijalnih voda plus 140 kilometra mora u onom famoznom dimniku. A gospođa Kosor, koja je potpisala taj sporazum, rekla je otprilike da suci moraju odrediti doticaj Slovenije sa otvorenim vodama. Znači, i nakon svega toga, protiv čega sam glasao i protiv čega sam se borio, hrvatska politika je pristala na arbitražu, ali nismo pristali da nam sude suci prevaranti, da ne kažem
pervertiti. I sada normalno je da se želimo iz svega toga izvući i po mogućnosti izaći iz tog arbitražnog, kako bih ga nazvao, sudovanja, u što sumnjam da ćemo uspjeti. Ali ono najmanje što bi međunarodna zajednica trebala učiniti, što bi sam sud trebao učiniti, da se naprosto sam raspusti. Ako to sud nije spreman, onda bi to trebala učiniti međunarodna zajednica, Europa, i osloboditi da sudaca prevarana. Da, idemo kratko do Ljubljane. Razumljivo. Samo trenutak. Gospodine Bečirović, slovenski mediji uspoređuju hrvatskog premijera Milanovića sa Titom. Kako to komentirate? Mislim da apsolutno on se sa Titom ne može porediti. Tito je povijesna ličnost i čovjek koji je i u hrvatskom narodu i na prostoru bivše Jugoslavije zaista obilježio 50 godina prošlog stoljeća i smatraju ga jednom od najvećih državnika. Međutim, porediti Milanovića, koji u stvari nije ni istinski socijaldemokrata, to je čovjek koji pokušava biti desničar na socijaldemokratski način. To je pokušalo ovdje i slovenskom predsjedniku Borutu Pahoru i vidimo da je njegova stranka socijaldemokrati minorna i bojim se da ovi incidenti, odnosno afera koja je vezana Pirangate, vezana je u stvari za hrvatsku izbornu kampanju i vidim da intenzivno u tome sudjeluje i uvaženi zastupnik Kajin i naravno svi učesnici, sudionici na hrvatskoj političkoj sceni i to je njihovo legitimno pravo, međutim mi kao institut, mi ne sudjelujemo na izbornoj kampanji ne u Hrvatskoj, ne u Sloveniji, niti zastupamo slovensku vladu, ali mislim da sa stručnog aspekta mora se pronaći odgovarajuće rješenje koje će osigurati trajan mir i dugoročnu stabilnost ne samo između dvije države, nego i u regiji, a što se tiče sami slovenskih turista, to nije nikakva, to je već u stvari javna tajna, da se vrlo često su se dešavali incidenti proteklih godina tokom ljetne sezone. Naravno, to se ne isključuje ni sada i to je na neki način i u okviru same statistike da se, s obzirom na ogroman broj slovenskih turista, da se dešavaju razni incidenti. Da. Idemo još kratko. Gospodine Bečirović, hvala na javljanju iz Ljubljane. Gospodine Kajin, izvolite kratko, završno. Pa, evo, u jednoj rečenici se apsolutno slažem sa gospodinom Bečirovićem da se Tita može imitirati, ali da ni Milanović, ni bilo koji drugi hrvatski političar sa njime se ne može uspoređivati. Ono što je sigurno po meni suština, to je Europa, to je Brisel. Ako Brisel bude silovao Hrvatsku, to će govoriti da Europa ima ozbiljne, ja ću ih nazvati, demokratske deficite. Hrvatsko pravosuđe, ne jedan put sam rekao, ono je defektno, ali ako nam nametnu arbitražu, onda će se sa ovim sucima, onda će se europska pravda pretvoriti u nepravdu. Pravosuđe i vladavina prava bili su conditio sine qua non hrvatskog pristupanja Europskoj uniji, pa onda valjda imamo pravo i od Brisela tražiti da ne ide ispod tih načela i tih standarda koji su i nama nametali. Evo, možemo ovdje završiti. Su, još jedan ću reći, inflagranti uhvaćeni slovenski sudac, da, njihova, jasno, to smo diplomacija čuli. I Hrvatska drugog izbora jednostavno nije imala. Gospodo, hvala. Zahvaljujemo gospodinu Bečiroviću u Ljubljani, zahvaljujemo gospodinu Kajinu u Rijeci. Svakako zaključak, treba se paziti krupnih i velikih riječi, posebno u ovoj osjeti.